Ja podržavam u smislu nekakvog medijskog prostora apsolutnu slobodu i mislim da je dobro da postoji ovakva televizija, jer na neki način uvijek postoji jedan segment ljudi koji vjerojatno sadašnjim nacionalnim televizijama nije pokriven, pa ako bude pravilno postavio svoj program ova televizija, mislim da ima veliku šansu da uspije, da se na neki način nametne, da postane relevantna, a osobno bi bilo drago da postoji televizija koja podržava i tradicijske vrijednosti i sve ono što izvire na neki način iz mojih pjesama, iz onoga kako ja živim, iz onoga kako su mene moji roditelji naučili, i nadam se da će to tome tako biti. Želim vam naravno puno sreće u svemu tome.